Pet praznih dječjih stolica simboliše pet olimpijskih krugova. Prva stolica je predata lokalnom parlamentu u Bijeljini, druga u parlament Srpske, ostale tri stolice bit će smještene u parlament BiH, Vijeće Evrope i u Skupštinu Ujedinjenih naroda u Njujorku. Na ovaj način želimo da dječji glas i dječja prava dopru do svih parlamentaraca, poručuje dječji ambasador Mišel Mišković. Došli smo u Skupštinu da bi donijeli jednu dječju stolicu koja služi za to da odrasli predsjednici ili još neko, kada budu primali bitna rješenja, da uvijek pogledaju na tu stolicu i da vide i da razmisle da li će njihovo rješenje nekako da naškodi našoj djeci. Stolica će privremeno biti u kabinetu predsjednika parlamenta, a kasnije će biti u skupštinskoj sali, da bi svakom poslaniku bila podsjetnik da treba da se bori za dječja prava. Predvodnik u tome bit će najmlađi poslanik u parlamentu Srpske, kojeg je dječji ambasador izabrala da se u Narodnoj skupštini bori za prava djece. Da budemo svjesni da svaki put kada donosimo odluke, zakone i vrlo važne stvari za sav narod Republike Srpske, djecu Republike Srpske i buduću djecu koja tek treba da budu rođena u Republici Srpskoj, budemo svjesni važnosti naših odluka i da pogledamo u tu stolicu koja je danas stolica djece, ali prije svega stolica naše budućnosti. Draško će biti pod navodima čuvar ili najmlađi te stolice i da svake godine se otvori pitanje položaja djece u Republici Srpskoj. U narednom periodu dječji ambasador Mišel Mišković će u momentima kada parlamentarni predstavnici budu vijećali o porodičnom pravu imati ulogu da na toj stolici iznese zahtjeve koje se tiču dječjih prava.